no pripremamo se već od prvog dana od kako smo se okupili, znamo već nešto o njima pošto smo igrali sa njima jedne kvalifikacije, nisam sigurna došnu koje godine. E, tako da nije. Koja? Koja godina je u pitanju? dvije tisuće tako je, 2018, tako, je. E, tako da nije jedna velika nepoznanica jesu promijenili malo ekipu i jesu promijenili taktiku ali i dalje biti je srž ekipe im je isti tako da ja vjerujem da e, sa našom taktikom e, dobrom obranom i dugim napadom sve se može postići I puno pasova tako je Evo kao uvijek meni je ogromno zadovoljstvo ovaj, prije svega okupiti se sa ovom ekipom, a onda i ovo okupljanje ima jednu posebnu čara, to je ovaj, povratak u centar zamet. E, Biće mi jako drago e, opet zaigrati pred našim ovaj, navijačima. E, za protivnika imamo Ukrajinu, dosta neugodan e, protivnik, e, jako puno njihovih igračica igra u dosta dobrim evropskim klubovima, ali smatram da je sve na nama. Ako mi odigramo utakmicu ozbiljno i e, onako agresivno kako smo navikli, mislim da nećemo imati preveliko, prevelikih problema. Ja to ovaj le, uh, podići će nas kad igramo doma kad igramo u gostima neće nas baš podići jer i u češkoj će u zlinu biti puno, puno gledavaca međutim sigurno da, da će biti ugodnije curama igrat pred, pred više gledavaca i pogotovo tu na zametu gdje je pet od njih odraslo ja kažem to je, to je pozivnica za, za sve rječane, za sve ljubitelje rukometa da nas pozdrave prvi put nakon jer i je onaj croatia kup je bio praktički zatvorenog tipa znači nakon europskog prvenstva da pozdrave te djevojke i da im daju još jedan drugi vjetar u leđa za osvajanje prva dva boda u kvalifikacijama i da krećemo u nastavak punim jedrima